Evo ga, hvala vam prije svega još jedanput što ste došli danas ovdje. Naime, migrantska kriza koja se događa u Hrvatskoj ali cijeloj EU nije od jučer, ona je sustavni problem već godinama. Politike EU, odnosno Njemačke koja je i potaknula ove migracije, su daleko sežne za hrvatski suverenitet, ali i tako isto za EU. Ta glupost otvorenih vrata EU je ništa drugo nego što je točina i opasnost za suverenitet Republike Hrvatske. Naime, glavni problem vidimo u velikodušnosti Njemačke države, koja omogućuje sve moguće socijalne beneficije migrantima, ilegalnim migrantima, to se mora naglasiti, kao i njihovim obiteljima, gdje imaju najveće naknade za obitavanje u njihovoj zemlji, to je do više od 1500 eura po obitelji. Čini mi se oko 400 eura po osobi. Zato je, to je ključan razlog zašto imamo ovu rutu koja ugrožava hrvatske građane, njihovu privatnu imovinu i dovodi u opasnost suverenitet Republike Hrvatske, ali i sve građane Republike Hrvatske koji se nalaze na tom putu od Bosne i Hercegovine prema Sloveniji. Naime, naši domovi, naše ulice, to je sve naš rizik. Mi smo tu, odnosno hrvatski građani ispaštaju već godinama, a sada ovaj val koji vidimo i same naznake pokazuju da je najveći, čak veći od onoga iz 2015. i 2016. godine. A novi migratski centar u Krnjaku neće ništa tu promijeniti, dapače, on će napraviti upravo suprotno. On će biti žarište problema. Vidjeli smo u zadnjih mjesec dana bilo je ubojstava po Hrvatskoj od strane između migranata, bilo je masovnih tučnjava, bilo je pokušaja silovanja u gradu Zagrebu i to je ono što je, sve što nas očekuje. Ono što vidite što se događa u Bosni i Hercegovini u Bihaću, to će se događati sutra po hrvatskim općinama i u Hrvatskoj Republici. Ovdje kao što je rekao general Sačić, nacionalni identitet i sigurnost su ugroženi. Mi ne možemo imati sigurnost u Republici Hrvatskoj kada ilegalni migranti slobodno šeću po Hrvatskoj. Ne postoji način, odnosno ne postoji volja politička od strane Andreja Plenkovića i ove vlade da se to spriječi. Njihova, ja bih rekao, slijepa poslušnost moćnicima unutar EU nas je dovela u ovu situaciju. Ovo se vrlo lako može riješiti. A ovdje nije pitanje samo Hrvatske, nego je pitanje cijele EU i ilegalnih migranata koji smo i sami svjedočili u zadnjih godina, izvršavaju stravične terorističke zločine po cijeloj Europi. Pa je pitanje i EU, odnosno šengenskog prostora, je pitanje EU, ne samo Hrvatske. Stoga očekujemo da Andrej Plenković i ova vlada aktivnije se bori za zaštitu hrvatskih granica, ali isto tako da iskomunicira sve probleme u kojima se nalaze hrvatski građani. Jer ništa hrvatski građani nisu manje vrijedni u Karlovcu, Slunju, Zaprešiću i svim ostalim općinama i gradovima gdje migranti prolaze i gdje za sobom ostavljaju nered i kaos. Očekujemo da će ova vlada znati reagirati i da će stati u obranu svojih građana. Hvala vam.